svijest o klimatskim promjenama i jačanje otpornosti. Čak i ako uspijemo zaustaviti globalno zagrijavanje, i dalje se moramo prilagoditi neizbježnim klimatskim promjenama koje su uzrokovane odgođenim učincima prošlih emisija stakleničkih plinova. Ako se ne prilagodimo, naša voda, energija i prehrambeni resursi bit će ugroženi i morat ćemo obavljati skupe popravke oštećenih zgrada, cesta i kanalizacije. Prilagodba znači predviđanje negativnih učinaka klimatskih promjena te poduzimanje koraka da bi se spriječila ili smanjila šteta uz istodobno iskorištavanje potencijalnih prilika. Možemo, recimo, zaštititi svoje izvore vode tehnikama održivog upravljanja. Možemo štititi proizvodnju hrane razvojem usjeva otpornih na sušu. Možemo se bolje braniti od oluja s boljim protupoplavnim sustavima i sustavima ranog uzbunjivanja. Važno je u to uključiti i javni i privatni sektor. Prilagodbe na neizbježne posljedice klimatskih promjena spašavaju živote i štede novac. Tako primjerice, svaki euro potrošen na zaštitu od poplava može značiti uštedu od 6 eura troška na račun šteta od poplave. Mjere prilagodbe mogu stvoriti nova radna mjesta u poljoprivrednoj tehnologiji, u građevinarstvu i osiguranju. Aktivnosti koje provodimo danas donijet će brojne koristi gospodarstvu i pridonositi sigurnoj i održivoj budućnosti našeg svijeta. Svijest o klimatskim promjenama i jačanje otpornosti.